Kad je riječ o Otonu Glihi, treba reći da je to djelo čovjeka koji je pola godine svoga radnog vijeka posvećivao Zagrebu, a pola godine po Krku brao motive svojih gromača da bi ih onda elaborirao, razrađivao i od njih pravio slike, velike mozaike, rješavajući mnoge različite zadatke. Međutim, njegov život gotovo da je bez usporedbe kad se radi o fanatizmu, kad je riječ o strasti kojom čovjek živi svoju umjetnost, živi svoje djelo. Oton Glihe je bio jedan od najposvećenijih ljudi u tom smislu i nikad se ne žacam reći kao za neke druge da je bio egoman, a zaista je bio egoman u najvećoj mogućoj mjeri i svi smo u tome vidjeli samo jednu poetičku dimenziju, ne stvar karaktera. On je toliko vjerovao u to što radi kao što je vjerovao u Krk, kao što je vjerovao u svoj zavičaj, svoju domovinu. I postoje jako zgodne anegdote, jer je on bio silno vješt pripovjedač, kozer. Jednom liku čovjek višestrukih talenata i kad se kod njega skupljalo društvo povjesničara umjetnosti, na izlasku su svi mislili ono što im je Gliha sugerirao da misle. To smo 100 puta provjerili. Nije to ni šala na svoj račun, ni šala na račun kolega, nego je to naprosto tako. Bio je čovjek izvanredne sugestibilne moći. Ima jedna anegdota, zabilježio sam je u katalogu. Nadam se da još niko nije pročitao, pa ću je ovaj ispričati. Jednom prilikom sam mu rekao, Otone, praviš nam probleme. Ne znam šta će se dogoditi onoga časa kad neko zaključi da si ti kralj hrvatskog slikarstva. Ma šta govoriš? A kažem, kako ne bi? Gledaj, prezime ti je njemačko, dolazi od Gleichen. Ime ti je još gore nego njemačko, austro-njemačko i to dinastičko, Oton. Di si se rodio u Črnomlju, u Sloveniji? Pa kak ti možeš biti hrvatski kralj? Mogu, mogu, žena mi je skrtka, pita je, buš videl. On je i šalu znao prihvatiti pasionantno, strastveno i odmah nastaviti, nadograditi. To je bio Oton. Ovo sam ispričao zato da ne mislite da je svaki slikar čovjek koji si stavi masku protiv plinova, zatvori se u svoj laboratorij i onda radi čudesne stvari o kojima mi ništa ne znamo. On je bio čovjek koji je slikao neke od najljepših slika, okružen sa 10 ljudi koji su pričali, pjevali itd. Ništa mu to nije smetalo. Izoštrio je tu disciplinu radeći u pejzažu. Jednom prilikom je, sjećam se vrlo dobro, bio je to čuveni Titov novogodišnji govor jedne davne godine kad je napao apstraktnu umjetnost. Onda je Oton hodao po ateljevu ovako visoko dignutih ruku, držao je mape svojih crteža. Ako ova zemlja propade, a ostanu ovi crteži, znaće se kakva je bila. I u to je neko zakucao na vrata i njemu su gotovo mape ispale. Čaj je bilo? A kažem, kucaju. Ko kuca? Jesu oni? A kažem, ne znam. Hajde vidite. Bili ti otvorio vrata. Bio je neko prijatelj, ko će drugi? Naravno. Taj pasionirani, zaneseni, vedri čovjek, mislim da je ostavio trag kakav je želio ostaviti. I zaista je ostavio jedan trag hrvatske zemlje. Da li jedini, sigurno nije jedini, ali sa tog terena autentičan, uvijek moderan, uvijek sadržajan, nikad isprazan i potrošiv. Živio je u obsesiji da su krčke gromače viđene malo od ozgor, a on se penjao na neke vrhove da ih vidi, ali ja mislim da on sebe zamišljao još puno više negdje, u nebu. I on je to gledao i jednog dana je rekao, ti Boga, pa to ti je glagoljica. Povezao je glagoljske ploče, uklese tih slova i prepoznao ih je, prepoznala ih je njegova mašta, naravno njegova fantazija, i on je vjerovao da je to, da se tu spojilo sve. I gromača težaka, i glagoljica pismenih ljudi onoga doba koji su pisali nekoga Žakna ili koga drugoga, jeli, i da je tu zapravo cijela ta zemlja povezana, da jedno o drugome govori. Ja ga evociram pred vama možda i više nego što je moj običaj, jer mi se čini gotovo nekako nepravdom da ga nema ovdje, a mogao je poživjeti kao i toliki drugi, doći do 90-ih.
Umro je u 85. godini života, 99. A ipak je, čini mi se, još živ i još s nama. I gotovo da bih pripisao nekom incidentu da ga nema. Ili su ga fermali prijatelji, ili je zapeo u oštariji, ili tako nekako. Pa u to ime oprostite mu što nije tu, ali pozdravite djelo za koje mislim da je zaista jedno od najljepših koji nam je neki slikar Hrvatske ostavio. Ja ću biti slobodan pozdraviti vas po mojim primorskim korijenima sa dragi vi i dragi prijatelji, jer ko ovdje da dođe do prijatelj drag. Nakon nadahnutih riječi, maga ne samo riječi koje smo čuli, teško je bilo šta kazati. A znate, moja pravnička profesija mi ipak ne dopušta da nešto samo ne pokušam reći. Mislim, prije svega sretan sam i čast mi je da sam mogao danas biti ovdje na ovom spoju hrvatskog gospodarskog Mount Everesta i neizrecive umjetnosti. Kad bi bar svi tako kretali. Čast mi je biti u ovoj divnoj galeriji sa ovim divnim postavima na kojima vam nikad nećemo moći dovoljno reći hvala. Imao sam sreću poznavati kad, rijetko, ali ipak biti i sa, ne mogu uopće izreći, nego drugče Otonom Glihom. Jer i ja ne mogu priznat, malo prije smo razgovarali da ga nema. Doista je negdje u oštariji. I ako je bilo boljeg mjesta za izložbu nego što je ovo, ja mislim da ga nije bilo. Ovaj spoj mora, kamena, onog što je on prepoznavao, gromače i glagoljicu. Kad smo kod glagoljice, samo da vam kažem, u Vinodolskom zakonu iz 1288. piše tko ženi zbaci hovrlicu s glave, kaznit će se toliko i toliko. To je civilizacija u Hrvata koju je Oton Gliha tako lijepo pretočio i u ove svoje slike. I na kraju, što da kažem? Mislim da mogu samo reći, kad nema Domjanića da opet ispjeva falu, mislim da mogu samo reći hvala umjetnikovoj ruci, a hvala TDR-u na čelu sa gospodinom Vlahovićem i njegovim svima na ovome, a gospodinu Zidiću koji je to i Grubiću nam omogućuju na ovom divnom poklonu. No prije nego proglasim otvorenim, dopustite mi riječe i o čakavštini. Postoji jedna poetesa čakavska, nije poznata, bar mislim da nije, Mirjana Bobuš, ali mislim da se jedan njezin stih uklapa u danas. A rano jutro more kadiši, blišću se na suncu gromače i grote, si dobro znaju da nigdi na svijetu ni takove lipote. Dopustite da proglasim izložbu otvorenu.